svaku noć prije sna. Dino Jelusić ima samo 24 godine, a već je ostvario svoj životni san. Postao je pjevač legendarnog američkog benda Trans-Siberian Orchestra, čiji se albumi u svijetu prodaju u milijunskim primjercima. Prvi pjevač koji je nerenomiran na američkom tržištu kojeg su odabrali, a na audiciji su bili pjevači Extreme i Van Halena, tako da mi je to iznimna čast. Iz Trans-Siberian Orchestra potekli su neki od najvećih rock legendi. Hrpe mojih idola, članova benda koje sam koklinja slušao, uključujući Whitesnake, Aerosmith, Megadeth, Sabotage, Symphony X. Potpisao je ugovor i krajem listopada kreće na turneju po Americi u više od 50 gradova i uživat će u tretmanima prave svjetske rock zvijezde. Tour bus gdje svako ima svoju sobu, imamo svako, ima sve obroke svog doktora, svog stilistu, svog make-up, čovjeka, svog inženjera za sound. Inače, njihovi koncerti, koji su prema mnogima najveći rock spektakli, rasprodani su do posljednjeg mjesta. Uskoro će pred milijunskom publikom nastupati i Dino. Na to će se Šalise brzo naviknuti, kao i na druženje sa svojim idolima. Nedavno je, nažalost, propustio priliku upoznati slavnog Stinga. Bio sam metar od njega, ali njegov security bio toliko jak da jednostavno nisi mogao doprijeti do njega. Britanska zvijezda otvorila je naime finalnu večer New Wave festivala u Sočiju, gdje je Dino naravno pobjedio. Na zadnjem danu sam izvukao maksimalan broj bodova sa autorskom pjesmom i dosegnuo prvo mjesto. Povezao sam se sa najvećim ruskim kompozitorom i producentom, tako da možda pada neka suradnja, jer Rusija je jako veliko tržište. Bilo je tu mogućnosti za pokoju ljubavnu priču, no Ruskinje ipak nisu uspjele zavesti ovog okorjelog mladog rokera. Ne znam engleski, ima nešto genetski što meni jednostavno ne paše u izgledu. Što Hrvatice, di su Hrvatice daleki broj jedan, uopće nikakve Amerikanke, Australke, Njemice pogotovo se ne mogu uopće uspoređivati sa Hrvaticama. Dinu inače svi pamte po osvajanju prvog mjesta na dječjoj Euroviziji. Bilo je to prije 13 godina, ali njemu ta pobjeda, kaže, budi gorko slatke osjećaje. Ljudi jednostavno nemaju mjere, ne mogu otići na YouTube pisati i vidjeti što radim sad, pa shvatiti da je to odmah, nego svi stalno pile po toj prvoj ljubavi, tako da jednostavno sam malo sam onako otupio od toga. A kad nije na inozemnim pozornicama, Dino najviše uživa u svirci sa svojim bendom, Mad Dogs. Jedan od posljednjih koncerata održat će 15. listopada. Dečki vjeruju u svojeg frontmena, posebice da se neće umisliti. Nema šanse. Dino je one of a kind. Ostao isti kakav je bio. Vjerovatno ćemo i novi album raditi, ima nekih planova vezano uz to. Sad kad će to biti, vidjet, ne znamo ni sami još u stvari. Father, you can always cry on my shoulder. No stići će, dodaje Dino, a kad se vrati sve će biti po starom. Koliko god velik postao, nikada ne treba zaboraviti otkud si potekao, kaže. Find my way to...